Volim te, sunce moje. Postoji posebna vrsta umora. Ne radi se o umoru od fizičkog rada ili umoru od učenja. Radi se o nečem dubljem. Radi se o umoru od slušanja samoga sebe. Od ispravljanja samoga sebe. Uvijek iznova. Mnogi Hrvati u dijaspori žive između dva jezika. Hrvatski je jezik doma. Jezik bake. Jezik osjećaja. Engleski je jezik škole. Jezik posla. Jezik svakodnevnog života. Lingvisti imaju termin za to prelaženje s jednog jezika na drugi. Prebacivanje kodova. Prebacivanje između dva ili više jezika. To radimo svaki dan. Ponekad svaki sat. Ponekad u jednoj rečenici. Ali to košta. Ne radi se samo o tome da je to naporno s jezične strane. U taj proces ulažemo i emocionalni napor. Jer jezik nije samo alat za komunikaciju. Jezik je dio nas. Istraživači su proučavali Hrvate u dijaspori. U Australiji, u Kanadi, na Novom Zelandu, u Sjedinjenim Američkim Državama. Ono što su pronašli nije iznenađujuće, ali je potrebno podcrtati. Hrvatski se mijenja kroz generacije. Prva generacija govori hrvatski kod kuće. Druga generacija razumije hrvatski, ali sve više odgovara na engleskom. Treća generacija doživljava hrvatski kao dragi zvuk, ali jezik joj je udaljen, teže dostupan. Istraživač Joshua Fishman je proučavao manjinske jezike cijelog svog života. Rekao je nešto jednostavno i važno. Rekao je da bez prenošenja jezika s generacije na generaciju jezik ne može preživjeti. To zvuči ozbiljno. Pa i jest ozbiljno. Ali nije beznadno. Jer postoji trenutak negdje usred tog napora, usred tog umora, usred prebacivanja s jednog jezika na drugi, postoji taj trenutak kad netko kaže: volim te, sunce moje. Baka, teta, netko tko te voli.
i ti to razumiješ. Ne prevedeš. Ne tražiš riječ. Samo razumiješ. Osjećaš. To je trenutak koji je važan. Ne onaj trenutak kad je gramatika savršena. Ili kad je izgovor 100% točan. Nego kada jezik doputuje do tebe. Kad te pogodi ravno u dušu. Engleski će uvijek pokušavati preuzeti kontrolu. I to je normalno. To je struktura svijeta u kojem živimo. Ponekad ćeš se prebaciti na engleski i nećeš se vratiti. Ponekad će proći tjedan dana bez hrvatskog. Ponekad ćeš se pitati govorim li hrvatski dovoljno? Odgovor je složen. Nitko ne radi sve što bi mogao. Ali ti radiš bar nešto ako govoriš hrvatski. I to nešto nije malo. U dugom lancu preživljavanja jezika to nešto, ako se dosljedno provodi, to nešto je ono što sprječava da lanac pukne. I nisi sam u tome, ni sama. Oko tebe ima ljudi koji nose isti teret, koji biraju istu težu rečenicu, koji sami sebe ispravljaju na isti način. Moji učenici to rade zajedno, jer kad se taj teret dijeli, ne osjećaš se usamljeno i zato ne odustaješ. Hrvatski koji se danas govori u Melbourneu, Torontu, Stuttgartu, nije isti kao hrvatski u Zagrebu ili Splitu, ali je živ, oblikovan vremenom i susretima i svime što smo izabrali za kuhinjskim stolom svakoga dana. Baština nije muzej. Ne postoji u savršenom obliku. Postoji u prenošenju, u glasu koji nudi jezik i u trenutku kada je taj jezik primljen. U taj neki utorak popodne, kada telefon zazvoni, kada odgovoriš na hrvatskom bez razmišljanja i kada se negdje daleko baka nasmije jer te čula. Ne u nekom velikom i važnom trenutku, nego jednog takvog utorka popodne. I onda još jednog. I još jednog nakon toga.